Prijedorski književni karavan održava se po četvrti put i okupit će brojne ljubitelje pisane riječi, najavila je Suzana Stupar, predsjednik Društva književnika Snaga riječi. Ja očekujem preko 30 učesnika. Ove godine, znači, učesnici su iz Srbije, iz Crne Gore, sa područja Republike Srpske. Biće nekih i koji su, da kažemo, živjeli u inostranstvu pa su sada tu. Tom prilikom biće proglašen dobitnik nagrade Branko Marčeta za najbolju knjigu poezije objavljenu u posljednje 3 godine, o kome će odlučiti žiri u sastavu Mile Mutić, Ranko Preradović i Mirko Vuković. Mjesec dana je trajao i konkurs dok su pročitali svih 23 knjige koje su pristigle na naš konkurs. Bilo je tu, znači, knjiga iz Srbije, iz Crne Gore, iz Hrvatske, sa područja Bosne i Hercegovine i iz inostranstva. Jedna je bila iz Njemačke. Izbor iz nagrađene te izbirke koje su se našle u užem izboru bit će objavljene u dvobroju književnog časopisa Prijedorski potpis krajem godine. Prijedorski književni karavan dio je programa Kulturnog ljeta. U Muzeju Kozare počinje sutra u 18 časova. Društvo književnika Snaga riječi ima oko 40 članova i osnovano je krajem 2012. godine.